Sljedeća postaja je Radio Sljeme. 88,1. Evo, Minja opet ima pun ceker priča. Pun ceker mi je, Doris Bog, dobro jutro još jedanput. Dakle, pun mi je ceker terarija i akvarija. Evo nas na Velesajmu, da, kod kineskog paviljona, točno u kineskom paviljonu, gdje se danas točno u 10 svečano otvara Akterfest, ovogodišnji, i bit će otvoren do subote. S nama u reportažnim kolima Danijela Moretić, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Dobro jutro. I Hrvoje Muženić. Hrvoje, dobro jutro i tebi. Dobro jutro. Ti ćeš, Hrvoje, prvi malo pojasniti ljudima što je uopće Akterfest i kako da je ove godine u Zagrebu. Akterfest se ove godine 7. puta po redu odvija, evo, vratili smo se u Zagreb. To je humanitarno-edukativni festival. Izložba životinja, riba, guštera, zmija, paukova, škorpiona, kornjača. Crve sam vidio. To je hrana. To je hrana. To je jedina izložba gdje su izloženi i eksponati i hrana. Dobro. To je kao kulinarski show neki zapravo. Pa više manje nije, ali dobro. Znači, nakon početnog okupljanja u Delnicama, 2 puta u Splitu, Rijeci, lani u Varaždinu, ove godine se vraćamo u Zagreb. Okupili smo 80 terarija i nekakvih 30 akvarija, morskih, slatkovodnih, biljnih. Što reći? Vidio sam na ulazu, osim dakle izloženih životinja u terarijima i akvarijima, ispred imate i postavljenu hranu za njih, opremu, vrlo vjerojatno, mislim, nisam vidio prazne akvarije, vjerojatno imate i toga da svi oni koji žele imati takvu vrstu kućnog ljubimca, sve mogu naći tu kod vas. U sklopu izložbe, to jest u predprostoru izložbe, organiziran je i, ajmo reći, manji sajam opreme za akvaristiku i teraristiku, gdje se može po popularnim cijenama nabaviti od naših sponzora opremu. Evo, ima tu jedna napomena od organizatora, da što se tiče opreme, da zlatne ribice i staklene kugle ne idu skupa. Budući da je to scena u svakom crtiću sa Tomijem i Jerryjem, onda što se opreme tiče, kako treba. Kako bi rekla mama od malog pilića? Pa kak? Pa da. Istina, ne idu skupa, nikako ne idu skupa, jer nažalost nismo uspjeli organizirati, trebalo je biti jedno oveće jezerce u kojem bi plivale zlatne ribice i pokraj njega kugla onako od svojih 20 centimetara, da vidite da riba od svojih 30 centimetara kad je odrasla ne stane fizički u tu kuglu. Koliko nam treba nam puno vode više, jel da? To mi dosta zaglupljujuće izgleda za ribu kad je onako kugla neka, pa kad je u kugli pa se vrti u krug i njoj dosadi. Ne da joj dosadi, nego joj se ošteti vid. Prvenstveno joj se ošteti vid. I onda nam neće ispuniti želju, to je definitivno. Dakle, veliki bazen i puno želja. Da, Danijela, sve su to, mislim, dosta egzotičnih životinja ima, međutim, nijedna, to ja mislim vrlo važno reći, nijedna nije otrovna. Ne, nijedna zmija, nijedan gušter nije otrovan. Dakle, otrovnice se kod nas ne smiju držati bez posebnog dopuštenja. Isto tako se onda ne smiju ni izlagati. Da, naravno. Ne smiju se ni izlagati s obzirom da se ne smiju ni držati. Sad, postoje CITES lista, znači zaštićenih svjetskih životinja, koje mi držimo kao kućne ljubimce, ali smo svi prijavljeni u ministarstvu. Znači, svaka životinja koja je pod zaštitom ima svoje papire, ima svoje podrijetlo, zna se od kud je došla. Sad, hobisti većinom počinju sa zmijama koji nisu na tim CITES listama, znači to su zmije koje nisu zaštićene, koje se mogu kupiti i u pet shopovima, koje se mogu kod naših uzgajivača legalno kupiti bez... Koje se mogu ubrati u prirodi ako se naiđe na nju. Ne smiju se brati, to je veliki problem teraristike, baš i akvaristike, polako. Ne smiju se životinje iz Hrvatske uzimati u terarije. Niti jedna naša životinja nije iz Hrvatske podrijetlom. Reci, koji su to ovi baš ljubitelji, zaljubljenici u takvu vrstu kućnih ljubimaca, što imate onako moćno na ovoj izložbi? Moćno? Pa moćni su pitoni, moćne su boje,
gušteri, pauci, ovisi kako kome što, meni osobno pitoni. Znači imat ćemo jednog velikog 2,5-3 metarskog pitona koji je svakako glavna atrakcija izložbe u svakom slučaju. E sad, već su vam se najavili dječji vrtići, nekoliko škola koji će doći. Osim, dakle, izložbe, vidio sam da ćete imati radionice za djecu. Da, imat ćemo radionice, edukacijske radionice, s tim da ćemo imati i, znači, grupe djece će imati organizirane edukatore koji će ih posebno voditi kod svakog izložka i objašnjavati. Znači, podijelili smo se akvaristički, teroristički dio ko će šta objašnjava djeci. A radionice su prilagođene, znači izrađivat će se od fimo mase, izrađivat će se, imamo posebne bojanke za njih u obliku terorističko-akvarističkih životinja. Biće jako zanimljivo u svakom slučaju. E sad, kako su djeca zapravo uvijek najmanji problem, vjerojatno će biti više problem Hrvoje roditelji i oni znatiželjnici koji bi se upustili u takvu jednu avanturu držanja jedne takve životinje doma. Imaćete i za njih par pametnih savjeta, vjerujem. Imamo organizirano, znači preko tjedna, sad od utorka već krećemo sa, ajmo reći, radionicama. Uvodni dio će biti kratko izlaganje, predavanje i nakon toga ćemo pokazati kako se pravilno treba setapirati terarij, akvarij. Gdje se može nabaviti. Da li je to uopće skup sport? Pa, može biti da je. Da i ne. Da i ne. Ovisi, ako je čovjek vješt imalo, može dosta jeftinije proći sa izgradnjom terarija ili akvarija. Ako ne, ima uvijek specijalizirani dućani koji drže kompletnu opremu. E sad, možeš nas malo, molim te, provesti od današnjeg dana pa tamo do subote, do zatvaranja, što će se moći vidjeti, što će se sve događati na ovoj izložbi? Može, evo danas znači otvaramo u 10 sati izložbu, inače će biti otvorena znači srijedu, četvrtak i petak od 9 do 21 sat za posjetitelje. Danas je radionica u 20 sati kako pravilno složiti terarij. Sutra u 20 sati je aquascape radionica, znači kako pobjeći iz vode. Kako lijepo posložiti biljke i kamenje, drveće u akvariju da to baš lijepo izgleda. Za četvrtak je u najavi radionica fotografije u akvaristici i teroristici, da znači kad to sve lijepo složite onako kako treba, da to lijepo uslikate i pohvalite se drugima da vide što ima. Za petak nam je dan rezerviran isključivo za djecu. U 17 sati znači počinje baš ta radionica za njih gdje će oni izrađivati te predmete, bojat, slikat, mogu donijeti svoje radove od kuće. Samo ne mogu donesti svoje životinje od kuće. Ne baš. I subota je nekako zaključni dan? Subota nam je udarni dan. Krećemo od 10 sati kad otvaramo izložbu. Izložba će biti otvorena do 23 sata. Od 11 sati počinju stručna predavanja, to je znači dio za odrasle, ajmo to tako reći. Vikend je predviđen za odrasle, imat ćemo predavanja iz ekologije, teraristike, akvaristike. Dolaze nam stručnjaci iz Državnog zavoda za zaštitu prirode. Dolazi nam veterinar Maja Lukač, ona će nam govoriti o karanteni egzotičnih životinja i pravilnom držanju, to jest kako se treba ponašati sa životinjom. Hrvatska herpetološka udruga je pripremila predavanje o ugroženim vodozemcima i gmazovima Hrvatske. Imamo 2 predavanja iz morske akvaristike, predavanje o močvarnim kornjačama, imamo ove godine i kornjače konačno. Ćemo izložiti i predavanja organizirati da se vidi da kornjača koja se kupi u veličini kovanice 5 cm isto naraste u gabaritima 20 plus centimetara. I onda ju gledamo na Maksimirskom jezeru, tamo gdje ne mogu ostati male. A reci mi, šta je ovo mini beta show, pokazno ocjenjivanje? Imaćemo i onda i proglašenja nekog pobjednika ili? Tako je. Ove godine je pripremno, znači do godine bi trebali organizirati svjetsku izložbu beta, koja privlači mnoge zaljubljenike u tu specijalnu vrstu riba. Znači, probna, ajmo reći generalna proba izložbe i samog ocjenjivanja. Dakle, da se zna kako urediti doma takvu vrstu kućnog ljubimca, pauka. Kako bi ti, Daniela, uredila svog pauka za izložbu? To će biti isto. Joj, fora. Češljanje mašnica. Ne, pauci ne traže velike terarije i to jako su zarazni. Znači, nitko ne staje na jednom pauku, svi mi imamo po gomile. Dečko je donio 40 svojih pauka na izložbu.
40 ih ima doma. 40, to je samo jedan dio A kolekcije. baš sam sad htio za kraj te pitao da mi kažeš ono najotkačenije, ne znam kada to najčudniju osobu ili najčudniji način da se ima ovakva vrsta kućnih ljubimaca. To je taj mladić sa 40 paukova ili ima još neko sa 300 zmija ili tako nešto slično? Pa nemamo baš 300 zmija, ali to težimo svi ka tome. To je zarazno, teraristika ljudi zarazna. Evo, Dora, ako voliš, Da, evo, baš mi je jedan sjedi kameleončić na ramenu i mi zajedno. Ne, dakle, svi oni koji vole ovu vrstu životinja, ovu vrstu kućnih ljubimaca, dakle, od danas pa sve do subote na Zagrebačkom velesajmu, kineski paviljon, svi ste pozvani. Simbolični je ulaz od 10 kuna, ali mi smo, kolega Slovinac i ja smo napravili već jednu uvodnu turu i moram priznati da se ima što gledati, ima se što vidjeti. Danila Hrvoje, hvala vam lijepa i puno sreće sa ovom vrstom kućnih ljubimaca. Hvala vam.